Vjerovatno ste vidjeli dosta primjera na internetu koji njemački jezik prikazuju kao težak, grub i komplikovan, međutim, to baš i nije tako. Dobro strukturirana i dosljedna pravila pomažu vam da u tren oka izgovorite i pročitate na izgled teške riječi. Naprimjer, SCH se uvijek izgovara kao glas Š, a TSCH se uvijek izgovara kao glas Č. Poznavanje ovog jednostavnog pravila smanjuje na izgled duge riječi i olakšava njihovo čitanje i izgovaranje. Čak ni cijela zbrka oko članova u njemačkom jeziku, der, die, das, nije toliko komplikovana. Sve riječi koje završavaju na Schaft, Kite, Heit i Ung idu uz član die. Sve riječi koje završavaju na Ling i Ismus idu uz član der, a sve riječi koje završavaju na Lein i Hen idu uz član das. Učenje njemačkog jezika je jednostavno zato što ima dosljedna pravila, za razliku od našeg ili engleskog jezika koji imaju dosta odstupanja. Pridružite mi se na kursu njemačkog jezika A1 jedan nivoa koji prati smjernice zajedničkog evropskog referentnog okvira za jezike. Savladajte osnove njemačkog jezika te se kvalitetno pripremite za polaganje ispita za sticanje certifikata priznatih na univerzitetima i kod poslodavaca na njemačkom govornom području. Pozovite prijatelje ili prijateljicu i osvojite popust od 10%. Vidimo se na kursu njemačkog jezika.